veče, dragi gledatelji. Evo nas u još jednoj emisiji. Imamo zanimljive goste. Nadam se da će vas i tema zanimati. Tema su naravno nezaobilazni Slovenci, onda malo o Ustavu i naravno u drugom dijelu emisije kao i uvijek možete se i vi uključiti izravno s vašim komentarima i pitanjima. Imamo naš večerašnji gost koje nismo dugo vidjeli, je naš Mato Arlović. Mato, dobro ti večer. Dobro večer, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Zagrebačke televizije. Tu je i doktor Zoran Božić. Doktore, i vama želimo dobro večer. Dobar večer, također i svim gledateljima. Mato, pa di si nam ti? U Zagrebu, u Hrvatskoj i tako. Tu sam. Ti si vanjski član Saborskog odbora za Ustav i Poslovnik, je li tako? Evo, doktore, kako vi komentirate kad sam rekla da ćete biti u emisiji sa gospodinom Arlovićem? Vi ste rekli da vam je to iznimno drago. Pa evo, kako komentirate da je naš Mato, umjesto da je i dalje funkcioner u Saboru, on je sad tek vanjski član odbora. I to je časno zvanje, ali... Pa ja sad već dulje vremena javno komentiram da meni nije jasno kako to stranci u kojoj je gospodin Arlović bio vrlo aktivan nije u interesu da ima trust mozgova. Novi predsjednik stranke je taj svoj trust mozgova raspustio i supstituirao ga sa skupinom balavaca koji pijani pod šatorom pjevaju pjesme tipa Igrale se Delije na sred zemlje Srbije. On misli da je to duhovito. Da. Pa sad, mislim, ta logika mi nikako nije jasna. Svaka stranka mora imati trust mozgova, ljude koji će voditi posao, onaj stručni dio posla, pogotovo na području prava, ustavnog prava. Tu dolazimo na jednu temu koju moramo posvetiti barem jednu emisiju, a to je naturanje neke mladosti kao mjere svega. Ne znam, pa evo, da sad ne kažu da je Mato možda pristran, pa isto pitanje za vas, doktore. Da li se tobožnje mlade snage proguravaju zato da bi se eliminirali ljudi koji su iskusni, koji mogu biti nekom konkurencija, ili oni doista donose tako neki novi polet? Pa, mogu u određenim slučajevima mladi mogu dati određeni doprinos, no postoji u svakom slučaju taj hijerarhijski odnos što se tiče naraštaja, generacije i što se tiče iskustva životnog i stručnog. Da. Prevalencija isključivo mladih, dakle, u organima koji upravljaju strankama, ako prevaliraju neiskusni ljudi, onda će se toj stranci dogoditi ono što se dogodilo SDP-u na ovim izborima. Dobro, ali mislim da je najbolje ako se može spojiti mlade i iskusne ljude zajedno, da zapravo i znanje, i iskustvo i energija mladosti zajednički vrše promjene i da nose odgovarajuće ideje s jedne strane. I s druge strane, dakako, prije svega se mora poštivati unutarstranačka demokracija i pravo stranke i njeni članova da izaberu rukovodstvo koje oni hoće. I u tom pogledu ja apsolutno želim našem rukovodstvu SDP-u da što kvalitetnije obavi svoju povjerljivu zadaću koju su im povjerili članovi i da maksimalno doprinesu kao opozicijska stranka u parlamentu i izvan parlamenta razvoju demokratskih odnosa u Hrvatskoj, za hrvatski narod, za sve građane Hrvatske i za Hrvatsku. Da. Što je sad ovo ukratko, pa ćemo se vratiti na tu temu, što je sad ovo sa ustavnim promjenama? U SDP-u su stava da to treba se rješavati primarno i odmah u Saboru. Opet ima stav da to treba poteći od vlade. Kako je tvoje tumačenje kao stručnjaka? I meni kao građaninu, vjerujem i većini građana ove zemlje, bi bilo interesantno da je ideja da se pristupi promjeni Ustava došla iz parlamenta. Ja bih samo htio podsjetiti da po postupku promjene našeg Ustava mi spadamo ili imamo kruti Ustav. Pravo predložiti promjene može Vlada Republike Hrvatske, može 1/3 zastupnika i može predsjednik Republike Hrvatske. Pardon, 1/5 zastupnika.
Ali, ono što je bitno, bitno je da pravo odakle će ideja krenuti. U našoj javnosti se dugo raspravlja o tome da je nužno potrebno dovesti do toga da će u Hrvatskoj trebati mijenjati odredbe vezano za odlučivanje o pristupanju Europskoj uniji, dakle oko referenduma, da će trebati mijenjati neke odredbe koje su bitne da se završe pregovori oko ulaska Hrvatske u Europsku uniju, počevši od, ne znam, pitanja, recimo, ne izručivanja, nego predaje naših državljana kao i državljana Europske unije u slučaju počinjenja kaznenih djela drugim zemljama ili, ne znam, pitanja preciznijeg reguliranja Narodne banke i njenog položaja i tako dalje. Tako ima, dakle, dosta tih stvari i čudim se da pravo da unutar parlamenta nije zaiskrila ideja da se parlamentarne stranke, pa makar unutar opozicije ili pozicije, da su se dogovorili o svim tim pitanjima i da su inicirali promjenu Ustava, 1/5 zastupnika relativno lagano skupiti s njihovim potpisima i tada Sabor tek donosi odluku o promjeni. Nakon što donese odluku da se pristupi promjeni, se priprema nacrt o kojem se opet izjašnjava, pa tek onda na kraju se donosi 2/3 većinom, dakle u 3 kruga promjena Ustava. To je prvo što bih htio reći. Drugo, ovo što je sada učinila vlada, ona je očigledno procijenila da je tajming takav i da je nužno potrebno da u to krene, dakle da više ne čeka ni jednu ni drugu soluciju. I ona je formirala ekspertnu skupinu koja radi na pripremi osnova ili podloge za izmjene i dopune Ustava Republike Hrvatske koja će podastrti vladi. Vlada će od toga pripremiti prijedlog da se pristupi promjeni Ustava. Ja sam uvjeren, jer je važno prikupiti 2/3 većinu da se te promjene uopće na kraju mogu izglasati, da će vlada već u toj fazi, prije nego što uputi to u proceduru, kada dobije od ekspertne skupine prijedlog moguće promjene, ideje, da će pozvati i konzultirati se sa strankama koje su u parlamentu, dakle i poziciji i opoziciji, prije nego što to uputi da testira zapravo da vidi kako i koja pitanja se mogu realizirati u parlamentu. I nakon toga praktički vlada više nema ništa raditi s tim. Kad jedan put Sabor izglasa da će prihvatiti prijedlog da se pristupi promjeni Ustava, poslije toga sve tekstove radi na osnovu tog prijedloga zapravo Odbor za Ustav koji priprema nacrt promjena koje se poslije izjašnjavaju u Sabor natpolovičnom većinom svih zastupnika. Nakon toga se priprema na osnovu rasprave, podnošenja amandmana i tako dalje, se priprema konačni prijedlog koji se usvaja u Saboru 2/3 većinom svih zastupnika. Prema tome, za razgovore, dogovore u parlamentu će biti još jako puno prostora i potrebe s jedne strane i s druge strane nije isključeno, ja bih volio da se to dogodi, da se neko od mogućih predlagatelja dodatno priključi i vladi, ne samo na vladinom, nego možda na paralelnom prijedlogu, pa da se zajednički opredijele u Saboru oko svega toga, primjerice predsjednik Republike ili, ne znam, 1/5 zastupnika, kao što sam već rekao. Da. Predsjednik Republike vrlo često govori kako bi trebao izgledati njegov naslednik, pa ako sam dobro, mislim ovo shvatite sa malom ogradom, ako sam dobro informirana, on je jučer u intervjuu Federalnoj televiziji čak rekao da će se on mjesec dana pred izbore za predsjednika Republike izjasniti o najpoželjnijem kandidatu. Pa sad ne znam je li to, ima li to ustavnog i zakonskog utemeljenja? Pa naravno, bez obzira ko će biti izabran za novog predsjednika, on će naslijediti postojeće kad istekne mandat. Ali u onom sadržajnom smislu pojma riječi nasljeđe i nasljedstvo, tog nema govora. U demokraciji o tome je zapravo nemoguće uopće govoriti. Svatko može navijati za ovog ili za onog kandidata, ove ili one stranke, ovog ili onog nestranačkog kandidata. Na kraju će zapravo građani izabrati onu osobu za predsjednika Republike Hrvatske koja će dobiti najviše glasova. Ako dobije u prvom krugu natpolovičnu većinu svih bit će odmah izabran, ako ne onda će ići druga kruga i naravno da će ta osoba nakako na svom programu, na svojim idejama, zajedno sa onima koji ga ističu, zapravo pokupiti odgovarajući broj potrebnih glasova. E sad, niko nema pravo opet nikome uskratiti, pa ni predsjedniku Mesiću, dapače, pravo da i on ima viziju kakav bi kandidat trebao biti predsjednik Republike Hrvatske u novoj fazi njenog društvenog, socijalnog, gospodarskog, političkog i ako hoćete međunarodnog razvoja nakon što on prestane biti predsjednikom Republike. To je veoma drago našim političarima i posle mene ja.
kad je prije nego što je počeo ovaj, ja ga kako bismo ga nazvali, igrokaz, cirkus, happening sa susjednom Slovenijom, doktor Božić, pa je to jedan od razloga što sam ga pozvala u emisiju, mi je u razgovoru jednom rekao, pa znaš li ti ko su ljudi koji će napraviti čitavu pomutnju? To su ljudi pripadnici radikalnih navijačkih skupina. Neonacisti. Jedan od njih je To su neonacističke skupine koje se... Jedan od njih je u zatvoru. Pustili su ga u zatvor, privremeno su ga pustili da obavi posao, organizira referendum. Dakle, to su neonacističke skupine koje se očituju širenjem rasističkih i antisemitskih ideja i dakle one predstavljaju talog taloga slovenskog društva. I dobro, kako je jedna, evo to je pitanje za obojicu, kako je jedna država koja ipak trebalo bi držati do sebe dozvolila svaka čast demokraciji i to, međutim ti ljudi imaju masu i kaznenih prijava, ovaj izdržava zatvorsku kaznu i to ne za nekakvo benigno djelo, nego za podmetanje eksploziva, odnosno koliko sam pročitala pokušaj ubojstva, čak ga je policija uhitila na televiziji kad je predstavljao svoj program i odvela u zatvor. Pa me zanima otkad se to poklanja baš tolika pozornost, mislim ja ne znam, kao kad bi nemam usporedbu za to. Slovenska politika, recentna politika tijekom Domovinskog rata i dakle nakon završetka tog trećeg Balkanskog rata cijelo vrijeme je mobilizirala opskurne likove. Dakle, slovenske obavještajne službe su negdje već 1992. godine stavile u opticaj nekih 60-ak ljudi koji mi zovemo crnorukcima. Zbog toga što su hodali po selima, prikupljali potpise. Najpoznatiji crnorukci su Nikola Drakulić i Joško Joras. S time da je taj Nikola Drakulić uspio prikupiti priličan broj potpisa, čak je došao u posjet žiga općine Ozalj i uputio je zahtjev Republici Sloveniji za priključenje određenih dijelova općine Ozalj Sloveniji u ime tamošnjih stanovnika. Taj posao je obavljao nešto manje uspješnije Joško Joras. Oboje su bili u zatvoru. Dotični Drakulić je vrlo bi bilo zanimljivo pogledati i publicirati zapisnik prilikom uhićenja tog Drakulića, iz čega je vidljivo da je on komunicirao istodobno i sa drugom stranom, sa krajinskim Srbima i dogovarao nekakvo spajanje položaja, dakle prodor krajinske vojske prema dolini Metliki, prema dolini Kupe i spajanje sa teritorijem Slovenije. Dakle, to nije ništa novijeg datuma. Ja znam, u vrijeme kada je počinjao rat, ja sam bila novinar, živjela sam u Srbiji i tamo je bilo ovako čitave priče o tome kako je gospodin Bakočević, dakle on je bio predsjednik Srbijanske skupštine, išao pregovarati sa nekakvim ekstremističkim, ekstremno desnim strankama u Italiji o promjenama granice, a meni je još Zmago Jelinčić u intervju koji sam ja prije 3 godine objavila u mom Glasu Slavonije i u Novom listu, rekao da će Slovenija, da se ona dogovara sa nekim strankama u Srbiji, da traži konferenciju o Jadranskom moru, jer oni shvaćaju Jadran kao nekakvu zajedničku nekretninu svih bivših jugoslovenskih republika. Mato, ti si tu dolazimo na tvoje područje, što politike, ali što i zakonodavstva, pa... Gledajte, mislim, prvo se treba naša javnost osloboditi, ne znam, teorije urote i svega ostaloga u vezi sa time što se dešava kod ovih, ja bi ipak rekao da se radi o marginalnim, desnim ili ultradesnim strančicama i grupicama koje oko takvih stvari. Dopustite, završit ću. Međutim, znate, problem uređenja ili uređenja odnosa
razgraničenje između nas i Slovenije ima svoju povijesnu, ima svoju političku, ima naravno svoju pravnu dimenziju i dakle ima svoje interesno. I nije nepoznato, kolega Božić je spomenuo sada desne, ali nije nepoznato da kroz cijelu povijest je pokušaj bio stalno Slovenije da se zapravo između ostaloga proširi na Istarsko primorje. Jel? I to je variralo. Jel? Vi se možete prisjetiti, ajde, samo da uđete u partizanski pokret kako su pokušali primjerice i pripadnici partizanskog slovenskog pokreta na čelu primjerice u jedno vrijeme glavnim zapovjednikom gospodinom drugom Francom, jel? Razgovarati u Istri o tome da se pripoji Sloveniji. Pa onda, ne znam, u Buzetu i Pazinu kada je delegacija svećenika došla razgovara 43. oko pripojenja ili da pristupi Istra Sloveniji i tako dalje, tada odigrao veliku ulogu Milovanović i ostali da se to spriječi. Onda, naravno, poslije došlo 44. do izjašnjavanja naroda istarskog o tome gdje želi biti, razgraničenja i tako dalje i tako dalje. Znate i sami da je poslije toga došlo da je granica povučena praktički na Dragonji, da je negdje tamo 52. 53. u onoj prije izbijanja tršćanske krize ona bila se povukla malo na kanalu Svetog Godorika, da skratim glavnom, i naravno nakon tršćanske krize poslije Londonskog sporazuma praktički se dogodilo to da je praktički Londonski sporazum ostavio takvo rješenje kako je bilo tada i od tada se ozbiljnijih zapravo atakiranja do 90-ih ili poslije 90-ih na samu granicu koju bi mogli imati nekakve učinke nije bilo. Ono što je važno zapravo za rješavanje ovog pitanja riješiti. Mene ne smeta pokušaj i zahtjev da se eventualno izvuku povijesni, kulturološki, etnički, etički i tako dalje principi koji na nekoj slovenskoj strani neki pokušavaju rješavati i tražiti da nešto može biti proglašeno s njime. Time oni zapravo daju argumentaciju da misle da taj dio granice nije uređen. To je prvo. Drugo, što bi ja htio podsjetiti, a što je veoma važno sada naglasiti, jeste da je cijelo ovo vrijeme praktički stvorena jedna pravna osnova za rješavanje tog pitanja koje je vrlo, vrlo kvalitetno. Ja bih htio podsjetiti da 25.6.1991. godine prilikom odluke o osamostaljenju i Hrvatska i Slovenija naznačilo da se osamostaljuju i da isto to pravo priznaju svim socijalističkim republikama, ali da polazeći od Banditerove komisije i njenih zaključaka, odnosno nalaza, utvrđuju da su vanjske granice, državne granice bivše SFRJ, a unutrašnje republičke granice socijalističkih republika, da su granice novih država. I u tom pogledu je praktički povučena granica prema Hrvatskoj na kopnu kao bivša socijalistička granica Socijalističke republike Hrvatske i Slovenije u međusobnom razgraničenju. Naravno, na osnovu toga bi trebalo sada dodatno urediti granicu na moru, jer ona nije bila povučena, ali s druge strane treba urediti i odnose koji se tiču eventualno nekih anklava vezano za razgraničenje i tako dalje. Dakako, onda poslije toga se otvorilo pitanje zapravo kud ide granica. I otvorilo se pitanje Piranskog zaljeva. Mi smo svih tih godina imali dvostranu komisiju i Hrvatska je imenovala svoju komisiju, Slovenija svoju koji su radili i tako dalje, pokušavali povući. I ja se sjećam još od početka kad je akademik Davorin Rudolf i akademik Kibler, pa onda kolega Kraljević iz SDP-a uz moju preporuku i podršku imenovao je gospodin Račan u tu komisiju i tako dalje, sudjelovali u traženju rješenja za ta pitanja. No, ono što je važno na kraju zaključiti. Prvo je važno zaključiti u vremenu kada je dolazilo do pristupa Europskoj uniji. Pitanje razgraničenja i uređenja granice nije bilo pitanje koje je bilo bitno postavljeno da bi Slovenija mogla biti primljena ili ne bi bila primljena u Europsku uniju. Drugo, Hrvatska nikada nije osporavala, dapače, sve što je mogla činiti, podupirala je da Slovenija postane što prije članicom Europske unije i NATO saveza. Treće, kada je Hrvatska krenula u pristupanje Europskoj uniji, donešen je između ostaloga takozvani okvirni program za pristupanje Europskoj uniji u kojem se Hrvatska izjasnila da će pokušati svoje
odnose sa susjedima oko razgraničenja granica, između ostaloga rješavati mirnim političkim načinom, dijalogom, s toleranciju, ali ako ne, da će ga rješavati u sklopu Povelje Ujedinjenih nacija i međunarodnih dokumenata. I to je veoma, veoma značajan dokument, jer je jedan od najznačajnijih dokumenata koji se tiču uređenja granice na moru, zapravo Međunarodna konvencija o pravu mora. Četvrto što bi ja htio naznačiti jeste važan sastanak koji se dogodio 26.8.2007. godine između našeg premijera gospodina Sanadera i tadašnjeg premijera Slovenije gospodina Janše, koji su razgovarali o tome da na Bledu, gdje su utvrdili da zapravo imaju želju, namjeru da sva pitanja koja god mogu riješe politički tolerantnim razumijevanjem, ali ako do tog nerazgovora ne uspiju doći ili ona pitanja koja se ne uspiju razriješiti na takav način, da će zapravo neriješena pitanja prepustiti rješavanju Međunarodnom sudu u Haagu vezano za ova pitanja. Sad. Zašto Slovenija to ne želi i može li jedna komisija, ma kako stručni ljudi bili, jer niko ni za Roberta Badintera ne može reći da je čovjek nestručnjak, međutim njegove granice su počeli osporavati odmah nakon što je on to rekao, pa smo vidjeli kakav se rat vodio. Prvo bih ja htio reći da Republika Hrvatska nema nikakvog razloga da ne prihvati da budu i ove komisije prisutne na ovdje. Ali je pitanje šta je njihova nadležnost. Ja prvo moram skrenuti pozornost na to da po našem Ustavu odluku o promjeni granica donosi Hrvatski sabor. I to donosi dvotrećinskom većinom. I dosta je teško prihvatiti u startu rješenje ako postoji toliko spornih političkih pitanja da će neko opet politički kao komisija iznaći takvo rješenje koje bi bilo prihvatljivo našem Saboru i onom isto tako u slovenskom parlamentu da to mogu urediti. Zbog toga ja zagovaram, kao i većina drugih, da se vodi razgovor, da se pokuša što veći broj pitanja riješiti dijalogom i političkim razumljivim načinom. Ali sva pitanja koja se ne uspiju dogovoriti, da se zapravo pristupi i prepusti da ta pitanja riješi Međunarodni sud u Haagu pravde. Treću stvar što bih htio u kontekstu toga naznačiti jeste još jedno važno pitanje. Ova komisija između ostaloga treba dobiti zadatak, između ostaloga, da pobroji broj pitanja oko kojih su postignuti suglasnosti i oko kojih nije postignuta suglasnost i boriti se zajedno sa svim drugim čimbenicima, prvo da se primijeni međunarodno pravo, drugo da se primijeni međunarodna konvencija, treće da se primijeni pravo Europske unije, na kraju krajeva ona na tome počiva i kao vladavini prava. I u tom pogledu sasvim sigurno, ja sam uvjeren da parlamenti će sasvim drugačije glasati o odluci koja je rezultat Međunarodnog suda, nego o odluci koja bi se pokušala politički nametnuti. Jer bi bilo najlošije rješenje da se dogodi da komisija zauzme nekakav čvršći politički stav, pa da onda to propadne na glasanjima u parlamentima. I sad važni detalj. Svojevremeno je bio oko razgraničenja veoma veliki sukob, primjerice između Bahrajna i Katara. I u jednom nevezanom razgovoru dva ministra vanjskih poslova su pred medijima dali izjavu o tome da ako se ne postigne dogovor politički u dijalogu, da će oni zapravo to prepustiti Međunarodnom sudu. I kako je vrijeme odmicalo, tako je teže bilo doći do političkog dogovora. Jer se svako ukopao u svojoj strani zahtjeva i previše je toga obećao svojoj javnosti nije se mogao povući. Nešto slično se dogodilo sada nama. Odnosno, bolje rečeno s kolegama Slovencima, gospodi Slovencima. I tada je Katar zatražio da se o tome šta su izjavili ministri očituje Međunarodni sud pravde u Haagu. Bahrajn je bio protiv toga. Međunarodni sud je tada se očitovao da je to zapravo oblik međunarodnog ugovora po kojem je to prepušteno. A šta mislite tek? Kakva je izjava koju su izjavili tada dva premijera 2007. godine na Bledu u 8. mjesecu?
I ako Hrvatska bude prinuđena, ona će naravno vjerojatno morati koristiti takav argument pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, a vjerujem da će to upozoriti nekako o svemu tome, jer tu nema diskusije da se radi o zapravo o međunarodnom ugovoru preparatornog tipa po kojem se obavezuješ da ćeš prepustiti neriješena pitanja, prije svega da ćeš pokušati sve učiniti da stvari riješiš dijalogom političkim dogovorom, ako ne možeš, da ćeš to prepustiti sud. I da su to izjavili dva premijera. I to se vrtilo na internetu, na stranici slovenske vlade. Jel? Ono što bi ja htio naglasiti ovdje, o čemu zapravo, ja ne vidim gdje se nalazi spor. U čemu je taj spor kad je hrvatsko-slovenska granična crta? Jel? U tom prirodnom toku rijeke Dragonje bila utvrđena od zakonodavnih organa bivše Jugoslavije i njezinih federalnih jedinica i ona je bila i u praksi i u nizom službenih spisa stalno potkrepljivanja. Ja sam ovdje samo izvadio par izvadaka iz dokumenata. Evo recimo jedno službeno izvješće Republičkog sekretarijata za unutrašnje poslove Slovenije od 1985. godine. To je 4 godine prije raspada Jugoslavije, koje su oni uputili upravi za granična pitanja i strance Saveznog sekretarijata u Beogradu. Prvi stavak te isprave, koja se bavi osiguranjem državne granice na moru, ono sadrži potanki opis tijeka slovenskog dijela morske državne granice. Znači opis državne meje na moru na območju SR Slovenije. Državna granica na moru duga je 16 nautičkih milja ili 29,6 km. Obala je duga približno 35 km i prostire se od Lazareta, to jest državne granice sa Italijom, do ušća rijeke Dragonje u more, to jest republičke granice sa Hrvatskom. Izvješće je potpisao viši republički inspektor Karen Makuc. 1000 takvih dokumenata, takvih isprava postoji deponirano u arhivama bilo Slovenije, bilo Hrvatske, bilo u pismohranama bivše u Beogradu. Jel? Dalje, značajan izvor podataka koji bi ja svakome kome nije jasno o čem se radi, neka uzme 4. svezak enciklopedije Slovenije, tekst koji su pisali slovenski akademici. Oni tvrde sljedeće, da je etnička slovensko-hrvatska granica potanko opisana u Kozlerovom kratkom slovenskom zemljopisu 1854. godine, jel? Gdje kaže da ona počinje u području Pirana i prolazi dolinom rijeke Dragonje prema sjeveru, gore prema selima. Dalje, da se rijeka Dragonja kao granica s Hrvatima uzimala za podlogu slovenskog političkog stajališta već na prvoj raspravi o slovenskom graničnim zahtjevima u Semicu od 23.44. ono što ste... Dakle, tada je bilo govora da je to etnička... Dalje, nekoga je od akademika slovenskih zasvrbio jezik, pa je stavio opasku na kraju te bibliografske kartice sljedećeg sadržaja. Razgraničenje između Slovenije i Hrvatske zbog toga nije rađalo, zbog ovih činjenica, nije rađalo nikakvih prijepora, niti potrebu za posebnim međurepubličkim dogovorem jer je bila notorna činjenica. Jedan od dokaza, ja bih samo spomenuo svojedobno onaj incident Nonugo. Jel? To je bio talijanski tanker koji je se nasukao i potonuo duboko u Piranskom zaljevu, odnosno u Dragonjskom zaljevu, ispred mjesta Canegra. Jel? Dakle, je to bilo? To je bilo 8.3.1973. godine. Da. Mi smo gledali taj incident, bilo je 600 tona mazuta u tom brodu, pokušavalo se to ispumpati. Dakle, sasvim je sigurno da je to nepobitni dokaz da je južna polovica tog Dragonjskog zaljeva bila pod administrativnom upravom Republike Hrvatske, jer su sve postupke okolo spašavanja, utvrđivanja odgovornosti, inspekcijskog nadzora i uklanjanja opasnosti pumpanja obavila je Lučka kapetanija iz Pule, ispostava Lučka u Umagu i nadležno republičko ministarstvo, to je bio Republički sekretarijat za pomorstvo, promet i veze. Dakle, potrebno je Slovencima samo da pogledaju vlastite dokumente koje su godinama proizvodili i sve jasno. Da. Gledajte, tu se otvara zapravo duboko u svemu tome se otvaraju dva pitanja. Jedno je pitanje razgraničenja. I kako god okrenete, zbog već postojećih međunarodnih dokumenata koje obvezuju i Hrvatsku i Sloveniju, nije moguće u sklopu razgraničenja povući tako granicu teritorijalnog mora Republici Sloveniji, odnosno da ona ima izlaz na međunarodne vode. Naime, ja bih htio podsjetiti da 1975. potpisivanje Osimskog sporazuma
je zapravo prihvaćeno u članku 5 da teritorijalno more može biti samo 12 milja. I kako god bi povukli taj dio, uključivo u Sloveniji, vi zapravo ne možete izaći na međunarodne vode. I to je sve. To je tako jasno. Prema tome, drugo što je jasno, isto tako, ako se čak ide i čak kada bi se prepustio Piranski zaljev cijeli, ako povučete od Orta Donje Savudrije, opet u skladu sa Međunarodnom konvencijom o pravu mora, opet Slovenci ne mogu izaći direktno, da imaju direktnu granicu sa na otvoreno more i u tom segmentu je zapravo otvorilo se već 2004. godine jedan ozbiljan razgovor na međunarodnoj konvenciji, odnosno na međunarodnom sastanku, organizaciji za pomorski prevoz, gdje su se otvorili ozbiljne rasprave oko zapravo izlaska na otvoreno more. Ali to je drugo nešto pitanje od granice. I u tome dijelu je zapravo postavljeno pitanje da ulazno, kad brodovi idu prema luci Kopar, trebaju ići našom stranom i naravno slovenskom stranom i oni zadiru pomalo u teritorijalno more i teritorijalne vode i Hrvatske i Slovenije. I u tom segmentu praktički u isto vrijeme treba urediti pitanje izlaska tih istih brodova i oni bi trebali, i tako je to i prihvaćeno, izlaziti sa talijanske strane. U tom pogledu sada se otvara nešto što je sasvim drugo. Pitanje izlaska na međunarodne vode sa aspekta gospodarskog plovnog puta, sa aspekta prijevoza, sa aspekta svega ostaloga, nije pitanje koje je vezano samo za Hrvatsku i Sloveniju, nego sasvim sigurno i za Italiju. To pitanje treba zapravo tripartitno urediti zajedno sa međunarodnom zajednicom, odnosno Evropskom unijom prije svega. Ali, kada je u pitanju razgraničenje, to je pitanje koje se treba i mora u osnovi imati moguća rješenja koja proizlaze iz onoga što nudi Međunarodna konvencija o pravu mora. I u takvoj situaciji je sasvim jasno da postoji čitav niz pitanja oko kojih se mogu i trebaju voditi razgovori i dogovori, na kojih se može postići suglasnost. Ali je sasvim sigurno da u konačnici na sva ona pitanja koja nije bilo moguće postići suglasnost, a pravno su uređeno, najbolji pravorijek će dati Međunarodni sud pravde u Hagu i da taj dio treba učiniti na takav način, ali to ne znači da treba sada zatezati, konopce proglašavati ili razvijati takve odnose koje bi na jednu, da tako kažem, neprijateljsku, maltene osnovicu guralo jednu, drugu državu, narode i tako dalje. Ljudi su se počeli ponašati kao da su oni nešto übermensch. Pa ja mislim da nije baš tako. Mislim da se zapravo radilo o tome. Ajmo prije nego što se posvađam sa Matom, ajmo na jedan blok reklama. Gradiš kuću veliku ili malu, sve što trebaš ima u Stamalu. Zidari, fasaderi, keramičari, gradite sa Stamalom. Pouzdano i kvalitetno. Stamal 091 234 6000. Wellness centar Coner. Njega lica i tijela, masaže, ajurveda, solari studio, frizerski salon, sauna i parna kupelj, VIP spa oaza, aerobik, aquaerobik, pilates, yoga, ekskluzivni air machine fitness. Uronite u novu dimenziju života. Zovite 539 0555. Wellness centar www.coner.hr u Sheraton Zagreb hotelu. Zamislite svijet namještaja, tehnike i opreme za dom, u kojem kvaliteta kroji vaš stil, a moda prati vašu maštu. Zamislite i poželite. Emeceta.
mi smo stali počeli na svađi, jeste? A ja sam samo htio reći, znate, mislim da su neki Doktore, postavili... dajte uključite se, ono sad ispada ja se tu nešto fajtiram. Ma ne znam, mislim da je Slovenija radi, dakle, on je htio predsjednik pojedinci, dobro, reći ćemo gdje. Pa rećemo poslije. Pojedinci u slovenskoj politici, a to danas radi slovenska vlada, raspiraju histeriju, protuhrvatsku histeriju i raspiraju mržnju koja, dakle, nema nikakvog stvarnog temelja. I to je uzelo maha tako da više ne mogu kontrolirati ponašanje ovih marginalnih skupina. I građani Hrvatske su počeli doživljavati neugodnosti u Sloveniji. To bi trebalo javno reći i ja bih pozvao sve građane koje bilo kakve neugodnosti dožive da po povratku u Hrvatsku to prijave u nadležnu policijsku postaju gdje će dobiti uputstva šta i kako napraviti, gdje će se napraviti zapisnik i da se to onda proslijedi slovenskoj strani. To je to. Naime, znate, politika ponekad postavi jako visoko ciljeve koje želi postići, maksimalističke ciljeve. Tako je i svojevremeno jedan od pomoćnika glavnog tajnika Ujedinjenih nacija, dok je bio tamo, i postavio neke ciljeve koji su bili jako visoki i postoje poslije predsjednik države. I sada sasvim sigurno je svjestan da takve ciljeve, ako se poštuje međunarodno pravo i ako se počinje i primjeni ova konvencija o pravu mora, nije moguće ostvariti. I zato, recimo, predsjednik države smatra da treba... Slovenije. I zato predsjednik slovenske države smatra zapravo da treba izbjeći suđenje pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu i da se pokuša zapravo po principu pravičnosti, politički dogovoriti, ali kako na zahtjev teritorija našeg. Bojim se da će to ići jako teško. Halo, dobro večer, izvolite. Čujemo se? Čujemo se, izvolite. Evo, ja bih htio pozdraviti vas prvenstveno, a onda bi vašim gostima htio reći dvije stvari, ako dozvolite. Prva stvar je da je velik problem Hrvatske, što Hrvati vode, odnosno ja sam u toj kategoriji građana Hrvatske, što Hrvati vode SDP-ovsku politiku, HDZ-ovsku politiku, HNS-ovsku politiku i oni od toga žive, oni u stvari žive od tih podjela. Ja bih obodvojici vaših gostiju htio reći da Amerika uvijek vodi američku politiku, bez obzira da li je to bio Reagan, da li je to bio Clinton, da li je to bio Carter, da li je sad Obama. Da Slovenci, sjećam se točno kao danas da čujem, kad je gospodin naš, neću reći drugo nego predsjednik vlade Sanader rekao, da on jedva čeka da se makne Ruppelt i da onda će doći pravi trenutak za Hrvatsku. Pa vaši gosti bi trebali o tome razgovarati. Šta se to događa kod nas? Mi vodimo neku politiku. Pogledajte danas šta se događa sa Ustavom. Danas slušam dvojicu ljudi koji govore o tome da jedan govori da se mora dogovoriti Ustav u Saboru, a jedan govori da se mora... o tom smo mi pričali na početku emisije. Evo, hvala vam. Hvala gledatelju. Je li imamo još koga ili da odgovorimo na ovo? Vrlo kratko, pa gledajte, pitanje teritorija Republike Hrvatske, ovo je pitanje za obojicu, doktore. Od državnog i od nacionalnog interesa i ja sam siguran, ako se to pitanje stavi na stol, da će o tome itekako zajednički razgovarati svi politički čimbenici, i parlamentarni, i vanparlamentarni, i građani, da će tražiti najbolje rješenje da zaštite nacionalne i teritorije Republike Hrvatske. Šta vi mislite? Evo, čovjek je rekao da se nismo baš nešto najbolje snašli. Znam, ali gospodin Arlović je elaborirao taj ustavni problem u prvom dijelu emisije i vrlo opširno, tako da... Ne za ustavne promjene, nego za ovo, da mi nedovoljno... Ono što ja zamjeram politici, da se ne bi nešto bilo ko uvrijeđen, je sporazum, Račanov sporazum, koji ja smatram da je... Račan-Drnovšek. Tako je, da je nedopustiv. Ne postoji. Pazite, to nikada nije stupilo na snagu. Znam, ali postoji u pismenom obliku. Nikada nije prihvaćeno. Ta Račanov Drnovšek su pokušali sačiniti jedan sporazum koji, kada je otvoreno pitanje, tražilo se da se provede
prije nego što bi se išlo potpisivati ono što je Račan i Drnovšek potpisali, to je bio prethodni potpis samo da su postigli oko nečega namjeru da se tako dogovori. I onda je provedena rasprava, prethodna rasprava, na kojoj se očitovalo zapravo Hrvatski sabor kao prethodno pitanje. I Hrvatski sabor to nije podržao. I Ivici Račanu kao tadašnjem premijeru je bilo jasno da takav sadržaj sporazuma ne može i neće proći. I zbog toga nikada nije došlo do potpisa tog sporazuma i one stoji. Drugo je pitanje što druga strana povlači to pitanje kao političko pitanje, polazeći od toga da su se i o tome razgovarali i da je to bilo isto jedno od mogućih rješenja na stolu. Molim gledatelja da sačekaju na liniji, evo sad ćemo ovo primiti pozive. Treba pročitati taj sporazum. U tom sporazumu Hrvatska ne dobija točno ništa. Ona samo komada i dijeli svoje teritorije Sloveniji. Dakle, ona nema nikakve razmjene teritorija. Tu se radi isključivo o akvizicijama teritorija sa strane Slovenije. S time da onaj trokut čuveni koji sam, evo, dakle, to je original tog dokumenta, taj trokut je pravno neodrživ, jer se teritorijalno... To nije ni prošlo u Saboru. Znam, ali je mogao je oboriti Osimski sporazum i otvoriti vrata istočno-jadranske obale talijanskoj redenti. Dosta teško. Osimski sporazum je malo složeniji dokument. Jer u tom slučaju bi Hrvatska izgubila granicu sa Italijom. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Lijepo vas. Htio mi pozdraviti gospodina Arlovića. Nisam ga dugo vidio, a i oba dvojicu. Hvala lijepa. Ja vas također i vašu obitelj. Ali eto, ovako. Izvolite. Htio bih vam reći, pa zar vam nije jasno da je Slovenija zajedno sa Srbijom vodila rat protiv Hrvatske za teritorije? Pa zar vam to sve ne govori? I pogledajte se, kad smo mi najbolje krvarili, Slovenci su tražili teritorij, a imali smo zajedničkog neprijatelja. Slovenija nije vodila rat, to nije točno. Gospodin je u zabludi. Slovenija nije ratovala protiv Hrvatske. Ona je imala svoje određene političke i teritorijalne ciljeve, ali daleko od toga da je ratovala prema tome. Zmago Jelinčić je nakon rata nastavio politiku. Ja mislim da mi moramo spustiti loptu na zemlju. Mi trebamo i moramo surađivati sa našim susjedima i sa Slovenijom i sa njenim građanima i sa njenim gospodarstvom i treba rješavati ta pitanja. Ali u isto, dozvolite, ali uz isto to vrijeme naša javnost, naš parlament treba čvrsto stati i poduprti onu politiku koja će zapravo prihvatiti da se sporna pitanja oko razgraničenja rješavaju po međunarodnom pravu koje stoji za svih i po međunarodnom konvencijama. Ja ako mogu postaviti pitanje, ali to međunarodno pravo vrijedi i za Olija Rehna i za druge aparačike Europske unije. Čujte, pazite, oni pokušavaju sve zemlje, ako se zajednički dogovore da će prihvatiti nekakav oblik kompromisnog rješenja, pa i političkog rješenja uz posredovanje bilo koga, to će njih obavezati, kad to prihvate. Ne znam, ali povelja UNA vrijedi za njih. Pa znam, zato ja tvrdim da bi bilo dobro možda otvoriti u ovom pitanju raspravu u Hrvatskom saboru i da Hrvatski sabor se ponovo prethodno izjasni i da da dodatni naputak, iako on čvrsto podupire već sada zapravo ovakvo stajalište o tome da se to pitanje riješi na Međunarodnim sudom prava. Ali pazite, metodologija kojom se sada služe aparačici administracije, znači birokrati Europske unije, je metodologija Minhenskog sporazuma. To je, dozvolite. Evo, molim gledatelja da sačeka, a molim režiju da pusti onaj prilog koji smo trebali pustiti u prvom dijelu emisije, dakle, jer evo sad je o tome riječ. Dakle, to je argumentacija, to je logika, to je riječnik, to je dakle, argumentacija kojom je Češka od strane svojih saveznica, Francuske i Engleske, bila prisiljena... Pogledajte, doktore Božić, pogledajte... Bila prisiljena... Šta govori ova fotografija? Ova fotografija govori o onome što se sad nama događa. Da nam pojedine države nameću... Hitler i ova ekipa koju ja vidim odavde... Ova lijeva ekipa... Osim što ova skupina koja organizira referendum u Sloveniji ima klub obožavatelja neonacista. Slažem se, ali način na koji je izvršen pritisak na Beneša, na Češku, je izvršen identičnom argumentacijom kojom Olli Rehn nama nameće određene rješenja.
Dakle, u svrhu postizanja viših ciljeva, stabilnosti, gospodarske, ekonomske stabilnosti i političke stabilnosti u Europu, odreknite se Sudeta. Potpišite i dajte im. Ne, ali gledajte, ne bi ja to tako daleko išao, mislim da je to preteško i uopće to nije uporedivo. Ja bih vam samo htio nešto drugo reći, gledajte. Mi smo imali sada, već prošli tjedan je bila delegacija Europskog parlamenta u posjeti Hrvatskoj, zajednički imamo odbor sa Europskim parlamentom koji je o tome raspravljao. I europski parlamentarci su čvrsto podržali prijedlog i stajalište Hrvatske da se o pitanjima o kojima nije moguće postići dijalogom demokratski politički rješenje, dakle na demokratski način između Slovenije i Republike Hrvatske, da bude nadležan Međunarodni sud pravde u Hagu. Prema tome mi samo trebamo biti uporni u našem stajalištu da Europa ne primjeni na nas i na ovo rješavanje, ama baš ništa drugo, nego svoje vlastito pravo i pravo međunarodne zajednice. Tako je. Ja zovem iz Njemačke. Drago nam je. Izvolite. Već sam nekoliko puta i zadnji put, ali nisam mogao dobiti, evo sad nekoliko puta. Evo, drago nam je da ste nas uspjeli dobro. Pozdravljam sve goste i posebno pozdravljam Vesnu Kljajić. Drago mi je, hvala, pozdravljam i ja vas. Ja sam, meni je jedan čovjek rekao za Slovence 93. još, da će oni nama biti veći neprijatelji nego Srbi. A sad je se to potpuno dokazalo. Čujem da gospođa docira. Imamo li još jedan telefon? Suflira iz pozadine. Halo? Mogu ja dobro? Možete, gospođo, izvolite. Izvolite. Odmah. Možete odmah, recite. Halo? Jesam ja u eteru? Jeste, izvolite, recite. Dobro večer. Dobar večer. Kažite, pitajte. Ja bih vas molila nešto o Mati Arloviću. Evo tu je, izvolite. Izvolite, gospođo. Da. Mate Arlović je bil, još se nije rodio, kad sam ja uz slovensku granicu rasla. I kako on može sada nešto kazati, gdje su naše granice od Slovenije? Jeli? A recite onda vi. Ajde, vi nam recite. Gdje su? Ja sam uz granicu slovensku rasla i ratovala i sve što je bilo moguće. I dobro, recite je li u pravu slovenska strana koja kaže da su granice tu gdje oni kažu ili u pravu hrvatska strana? Evo po vama. Hrvatska je strana i mi smo imali puno puta i znate da je Tito 53. godine već je bil pun Karlovac, ja zovem od Karlovca. Pun Karlovac je bil vojske i već je naša vojska bila na Trstu. Oni su htjeli nam još onda uzeti našu granicu. Ali je Tito izbacil i dogovorili su se da je naša granica ostala na miru, samo je Tito odobril jednu cestu za Sloveniju, za ove trgovačke brodove. Da imaju pravo od Trsta do Portoroža. Da. Dobro. Eto. Cijeli zalev i ovo sad još oni su još i u Karlovac im htjeli doći. Pa eto. Ali ja gospođo, meni je drago da se... I baš mi je drago da je se gospođa javila. Očito si bio preopširan, meni je drago da se ona javila i da je svoje iskustvo unijela u ovu emisiju, ali ja bih samo htio podsjetiti. Viš ti kako Titek ono bio strog, Franz Rozman Stane, glavni zapovjednik partizanskih slovenskih snaga, je 1942. godine dolazio u Istru da traži da se zapravo Istrani pripoje Sloveniji. Prema tome, to je tako poznato i to je bilo takvih pokušaja. I tu ne treba govoriti da toga nije bilo, niti to treba skrivati pod tepih. Ali ako je to uz pomoć prije svega istarskog naroda tada riješeno, a niko ne spominje da je župan istarski, da je župan međimurski, da je i župan varaždinski i tako dalje, da su oni potpisali posebnu deklaraciju o tome kuda granica ide i da se drže zapravo one granice koja je zacrtana kao granica Socijalističke Republike Hrvatske, odnosno po Bedliterovoj komisiji. Halo?
Halo? Halo, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Ovako, ja bi samo ovu primjedbu dao. Ima jedna stara uzrečica, ovdje barem u Prigorju ili u predgrađu Zagreba, koja kaže na pognuto drvo se i peseki popišaju. Jel? Ako smo mi stvarno sigurni da se granica nalazi na tom i tom dijelu Dragonje, zašto mi nismo reagirali onako kako bi to reagirao cijeli svijet? Čak i taj takozvani, što vi smatrate, taj napredni svijet, taj demokratski svijet, on bi jednostavno rekao, pazite, to je moje. Kao što bi ja rekao za svoju zemlju, to je moj komad zemlje, ja ću ga dati promjeriti. A vi, gospodine, ako hoćete doći na moju zemlju, ja ću vas mlatiti s kolcom. Zašto mi naši političari nemaju toliko hrabrosti da nešto takovoga naprave? Da kažu jednostavno to je moje. Ako je to moje, onda je to moje. Pa mi imamo Krešimira, ja ne znam, nisam radikalac, nemojte mi smatrati, ja sam živio dugo godina u Njemačkoj. Ali mi se takovo mekuštvo jednostavno ne sviđa, to je, mislim, to je pogubljeno za ovu državu. Evo, hvala, evo hoće doktor odgovoriti. Gospodine, mislim da mekuštva nema, jer Hrvatska faktično obnaša vlast nad svojim teritoriju koji je neosporan i mi od Slovenije ne tražimo ništa, nego oni traže dijelove našeg teritorija nad kojeg mi ovog časa obnašamo administrativno sve ovlasti. Svojevremeno je Hrvatski sabor potvrdio da su i ova sela koja se potvaraju kao sporna da su naša. Isto tako postignut je sporazum oko toga kako zapravo ribari trebaju dalje da gospodare i da se služe Piranskim zaljevom i tako dalje. Ali kad je u pitanju granica, tu i mi imamo svoja stajališta, čvrsto se držimo tih stajališta i naravno poštujemo taj dio, ali smo otvoreni da se otvorena pitanja iznesu na stol i dogovore. Ako se ne mogu dogovoriti, da na sudu se to riješi. Ovdje htio još nešto napomenuti, da postoji u toj slovenskoj politici ipak jedna doza političke neozbiljnosti i neodgovornosti, jer njima je samima jasno da to neće proći. Dakle, u početku se samo govorilo o granici dole u Istri, dakle, odnosno o granici, povlačenju morske granice do granice teritorijalnog mora. 90. godina su u Gornjem Međimurju otkrivena velika plinska polja koja imaju zapreminu veću nego molove. To su Zebanec, Vukanovec, Vučkovec u općinama Sveti Martin na Muri, Selnica i Štrigova. I sad je odjedanput Slovencima porastao apetit i na mjestu gdje je granica stoljećima ista počeli su postavljati teritorijalne zahtjeve i na tom prostoru i traži da uđu duboko u hrvatski teritorij, ne bi li se domogli pozicije da mogu bušiti taj plin. Sada, o kojoj se to količini radi? Početna eksploatacija, kako je bila planirana 90. godina, bi dnevno nosila oko 1,5 milijuna kubnih metara plina. 10-godišnja eksploatacija bi dala preko 2 milijarde prostornih metara plina. To je otprilike 1/3 ukupne hrvatske proizvodnje. Sa morskim dnom koji je Slovenija htjela akvirirati na onom istarskom platovu, koje je također bogato naftom i plinom, Slovenija bi mogla namiriti, i ukoliko bi investirala u bušenje, što mi ne možemo, nemamo novaca, ona bi mogla namiriti značajan dio svojih potreba za energentima iz plina. Ali mislim, gledajte... Imamo gledatelja, pa ćemo onda. Halo? Ja sam samo htio reći, pazite, ljudima koji se bave stručno i znanstveno pitanjem razgraničenja i pogotovo pitanjem granice na moru je jasno. Ako Hrvatska i Slovenija dođu na Međunarodni sud pravde, da će Međunarodni sud pravde suditi na temelju konvencija i međunarodnih dokumenata i da će tada Hrvatska biti u pravu. I to izjavljuju sveučilišni profesori u Sloveniji. To izjavljuju ljudi u Sloveniji. Prema tome, sasvim je jasno i zato i ne želi slovenska politika prihvatiti sud. Ono što mi moramo zauzeti, po meni, vrlo ozbiljno stajalište, da razgovaramo, da tražimo moguće zajednička rješenja, svjesni toga da o nekim pitanjima nećemo. I da čvrsto podupremo stav da tražimo da se o tom pitanju postiže dogovor na osnovu presude Međunarodnog suda pravde u Hagu i da svaka politika, neovisno o mogućoj promjeni vlasti, zapravo ima takvo stajalište i da sve stranke to podupru u parlamentu, bez obzira kako će se mijenjati u slučaju mogućih izbora ovakvih ili onakvih, jer je to pitanje od nacionalnog državnog interesa. I tu nema nekakve posebne dvojbe, jer ne vjerujem da bi bilo tko imao petlje, hrabrosti,
zapravo zbog bilo kojeg cilja prihvatiti takvu politiku da bi prodavajući ili dajući dijelove teritorija Republike Hrvatske ostvario takav cilj, primjerice ulazak u Europsku uniju i NATO. Osim toga, to ne prihvaća ni Europa. Duboko u sebi Europa poštuje svoje međunarodne dokumente i pitanje da Hrvatska bude dovoljno čvrsta u svojem političkom stajalištu da to pitanje traži da se riješi pred Međunarodnim sudom pravde, naravno i da se primjene pravni instrumenti, odnosno dokumenti koji su tu. Imamo vremena za jedan telefonski poziv i za jedan kratak odgovor i onda ćemo se pozdraviti s našim gledateljima i našim gostima. Halo. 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 Dobro večer, izvolite. Ja bih htio reći... Molim vas, slušajte TV, imate mikrofoniju pa se sve duplo čuje. Samo malo. Ajte, molim vas, požurite jer smo pri kraju. Prije 55 godina sam išao u Sloveniju sa industrijskom školom. I kao klinci, onda kakvih 15-16 godina, ako nismo slovenski pitali za sendvič i za sve ono što smo trebali tamo na izletu, nisu nam htjeli dati. To nek čuju i Slovenci. Da. To je duhovno, tako mene još danas podsjeća na to. Ništa drugo. Evo, hvala gledatelju. Pa evo, žao mi je svih ovakvih iskustava. Ja imam vrlo pozitivna iskustva u Sloveniji. Meni je žao što se dogodilo ovako, ali to je ono samo po meni, ovo je samo dokaz slabosti njihovog premijera koji se, čini mi se, nije baš najbolje snašao u datoj situaciji, jer nije, mislim da je njemu sad postao veći problem NATO nego sama Evropska unija. Postoje NATO jer ove skupine kontroliraju obavještajna mreža bivše istočnoeuropske zajednice. Neonaciste. I to je daleko veći problem Sloveniji nego što je problem sa Hrvatskom postao. Je? No, ja bih htio, samo kratko, ono što bi ja pozvao svekoliko hrvatsko gledateljstvo da ne podliježe kolektivnoj histeriji, da ne reagira emotivno, nego da reagira na sve provokacije koje bi eventualno došle sa slovenske strane mirno. I da ne odgovara grubostima, nego da odgovara na sve na onaj takozvani kršćanski način. Ja moram reći da sam ja jako zadovoljan reakcijom građana Slovenije, jer se sad pokazalo kad su ekstremisti krenuli u prikupljanje potpisa da to jako teško ide i da građani Slovenije zapravo znaju da je to teritorij Republike Hrvatske i da to treba politički dogovoriti, ako ne onda pred sudom, Međunarodnim sudom. To je prvo. I drugo, ja mislim da treba dodatno uložiti i volje i napora da se aktiviraju različita društva prijateljstva, hrvatsko-slovenskog prijateljstva, naše gospodarske, političke i ine veze, da se zapravo stvari ne izmaknu kontroli, nego obratno, da se drže pod kontrolom, da se traže kvalitetna rješenja, da se prihvati i pristup međunarodne zajednice ovdje, ali da se međunarodnoj zajednici odmah unaprijed stavi do znanja da smo spremni razgovarati o svakom pitanju na kojem možemo postići dogovor, na kojem ne možemo postići dogovor, štiteći svoje teritorije, da smo spremni na rješenje koje će prihvatiti Međunarodni sud. I mislim da će to zadovoljiti građane i Republike Hrvatske i Slovenije i da ćemo u takvoj situaciji svakako zapravo tražiti i dobiti potporu od Europe, da Europa dodatno postavi upit Sloveniji, a zbog kojih onda ona ozbiljnih razloga koje bi ona eventualno mogla navesti, jer ih više nema, blokira dalje Hrvatskoj put u Europsku uniju i NATO. Hvala vam, gospodo, što ste mi bili gosti. Očito je da ćemo se morati još koji put naći. Hvala i vama, dragi gledatelji. Gledajte nas u utorak je oko 17 sati repriza, a u subotu ponovo se vidimo sa novim gostima i novom temom. Želim vam laku noć i ugodan tjedan.
Patnja nije nesreća.